Prečesto slušamo priče o iseljavanju iz Slavonije i investitorima koji zaobilaze istok Hrvatske, no mala općina Antunovac kod Osijeka nije dio takve statistike. Doseljavaju se mlade obitelji, a gospodarska zona ima sve više ulagača. Oporavak gospodarstva vidi se u Antunovačkoj zoni. 90% zemljišta je prodano, jednu je parcelu kupila i najbrže rastuća hrvatska IT tvrtka. Prostor nam je izuzetno atraktivan zbog blizine grada, par kilometara od centra, jako dobro povezano, infrastrukturalno, sve je riješeno, znači kraj građevinska dozvola i može se početi graditi. Općina pomaže i otvara vrata svima, pogotovo onima koji će zaustaviti iseljavanje. Možete dobiti u gospodarskoj zoni Antunovac za kunu kvadrat zemljišta i za kunu komunalni doprinos ako ste investitor koji će zaposliti ljude s područja općine Antunovac i ako ste investitor koji se bavi proizvodnjom. Zbog takve lokalne politike 24-godišnji Tin nije morao trbuhom za kruhom u Irsku ili Njemačku. Lijepo je raditi ovdje, blizu mi je kuće, 200 metara i zadovoljan sam jako. Zadovoljan je i njegov poslodavac. Uz distributivni centar gradit će još jednu halu. Svakako jedan proizvodni pogon gdje bi se povećao i broj djelatnika. Da je veliki interes ulagača za dolazak u kompletno opremljenu zonu dokaz je i poduzetnički inkubator te akcelerator vrijedan 21,5 milijun kuna koji općina namjerava graditi novcem iz europskih fondova i tako pomoći tvrtkama u razvoju. Plan je da ovdje osim osiguranja smještaja, odnosno uredskih prostora i proizvodnih prostora, da se pružaju dodatne inovativne usluge poduzetničkih potpornih institucija poduzetnicima. Uz dobru gospodarsku priču mogu se pohvaliti i demografskom. Lani se u Antunovcu rodilo 34 djece, a prije nekoliko dana otvorene su i jaslice.